Luther Vandross. Kad je Luther Vandross pjevao, svijet je zastao da sluša, njegova isporuka besprijekorna. Pjesme poput Never Too Much. Here and Now, I Dance with My Father. Učinili su ga poznatim imenom, osvojivši 4 nagrade Grammy samo 2004. Godine, ali iza bogatih melodija i vrhova ljestvica njegova je seksualnost. Iako su glasine ustrajale, on je ostao duboko povučen. U kasnijim godinama, bliski prijatelji, poput Patti LaBelle i Brucea Valenčea, potvrdili su da je homoseksualac, ali Vandross sam o tome nikada nije govorio. Bez obzira na razloge, emocionalna cijena bila je stvarna. Vandross je jednom priznao da se osjeća duboko usamljenim, a nekoliko biografija sugerira da je neostvarena ljubav oblikovala mnoge njegove najiskrenije tekstove. Kad je 2003 godine doživio snažan moždani udar, radio je na novom materijalu, a iako se nakratko oporavio, preminuo je Jaden, srpnja 2005, u 54 godini života. Njegova ostavština, bezvremenske ljubavne pjesme koje su milijune učinile shvaćenima. Ali njegova vlastita čežnja, bol i radost ostali su uglavnom nezabilježeni. Luther Vandross dao je svijetu zvučnu podlogu za romantiku, ali je možda nikada nije uspio proživjeti slobodno koliko je zaslužio. Frank Ocean nije izašao s naslovom. Izašao je s pismom. Rođen kao Christopher Edwin Broke 28. listopada 1987. u Long Beachu u Kaliforniji. Frank Ocean je rano izgradio reputaciju tekstopisca za izvođače kao što su Beyoncé i Justin Bieber prije nego što se probio sa svojom vlastitom hvaljenom mixtapeovom Nostalgia Ultra 2011. Ali u srpnju 2012. Samo nekoliko dana prije objavljivanja svog debitantskog studijskog albuma Channel Orange, Ocean je objavio iskreno otvoreno pismo na Tumblru. U njemu je ispričao svoju prvu ljubav, drugog mladića. Neki su ga hvalili kao hrabrog, drugi su dovodili u pitanje timing. Je li to bio PR trik? Ispovijed? Za Oceana je to jednostavno bila istina. Kasnije je rekao, trebalo mi je da to bude zapisano u kamenu prije nego što izdam album. Channel Orange debitirao je na 2 mjestu Billboard 200 ljestvice i osvojio Grammya za najbolji urbani suvremeni album. Pjesme poput Bad Religion i Thinking About You poprimile su nove dimenzije s njegovim otkrićem. Odjednom je čežnja u njegovim tekstovima dobila lice koje je industrija rijetko priznavala. No s vidljivošću je došlo i povlačenje. Ocean je postao povučeniji. Rijetko je davao intervjue. Njegov nastavak, Plavuša, 2016, bio je eksperimentalan, intiman i hvaljen kao remek djelo. On je vjerna baza obožavatelja koja nije samo poštivala njegovu umjetnost, već su se povezivali s njegovim tihim prkosom. Frank Ocean se nikada nije etiketirao, niti mu je to bilo potrebno. Jednostavno govoreći istinu, stvorio je prostor za novu vrstu muškosti u glazbi. Ranživu, refleksivnu i slobodnu. Meškel Ndigeo-Cello. Meškel Ndigeo-Cello je umjetnik koji živi izvan žanra. Rođena kao Michelle Lynn Johnson 29. kolovoza 1968. U Berlinu, Njemačka. Odrasla u Washingtonu. Uzela je umjetničko ime Ndigeo-Cello, što na svahiliju znači slobodna poput ptice. I upravo je tako živjela svoju glazbenu i osobnu istinu. Pjevačica, basistika i tekstopisac, Michelle je prvi put privukla pozornost ranih 90-ih kada je njen debitantski album Plantation Lullabies uzdrmao industriju svojom mješavinom funka, soula, hip-hopa i jazza. Ali nije samo njezin zvuk izazivao valove, nego i njezina nepokolebljiva iskrenost, otvoreno biseksualna od početka svoje karijere. Izazvala je očekivanja pjesmama o rasi, spolu, queernessu i političkom otporu. Pjesme kao što su Leviticus, Fagot direktno su se bavile homofobijom, izazivajući kontroverze i ograničenu radijsku reprodukciju. Ipak, Meškel nikada nije ustuknuo. Odbila je razvodniti svoju istinu za masovnu privlačnost. Njezin drugi album, Peace Beyond Passion, zaradio je nominaciju za Grammy i potvrdio svoje mjesto kao jednog od najneustrašivijih glasova u glazbi. U svijetu koji je često zahtijevao konformizam, Ndigeo-Cello je izabrao autentičnost.
Otvoreno je govorila o tome da se ne osjeća potpuno prihvaćenom ni od mainstream crnačkih glazbenih krugova, ni od indie scene kojom dominiraju bijeli. Njezina androgina prezentacija, zvuk koji prkosi žanru i radikalna iskrenost učinili su je neprilagođenom u mnogim prostorima, ali dugoročno pionirom. Tijekom svoje karijere dobila je 10 nominacija za Grammy i surađivala s umjetnicima kao što su Madonna, John Mellencamp i Robert Glasper, ali njezino najtrajnije postignuće moglo bi biti prostor koji je stvorila za queer crne žene da se izraze bez pardona. Jednom je rekla, ne zanima me stajanje u kutije, želim ih dići u zrak. Frankie Knuckles. Frankie Knuckles nije samo svirao ploče, on je stvorio pokret. Rođen 18. siječnja 1955 u Bronxu, New York. Knuckles će kasnije postati svjetski poznat kao come house glazbe, ali njegovo naslijeđe nadilazi otkucaje u minuti. Riječ je o oslobođenju. U kasnim 1970-ima Knuckles se preselio u Chicago i počeo DJ-irati u klubu pod nazivom The Warehouse. Tam, usred gradskog queer, crnačkog noćnog života, rođena je house glazba. Više od zvuka, postao je siguran prostor za obojene LGBTQ+ ljude. Posebno gay turnse, njegova je glazba bila utočište od svijeta ispunjenog odbacivanjem, policijskim nadzorom i strahom. Knuckles je spojio disco, soul i gospel s proširenim instrumentalnim obradama, stvarajući hipnotičke, vesele setove koji su mogli trajati do izlaska sunca. Nije samo zabavljao, on je i liječio. Njegov remix pjesme Your Love i produkcije poput Baby Wants to Ride nisu bili samo klupski hitovi. Nosile su političke poruke, dotičući se seksualnosti, vjere i građanskih prava. Otvoreno homoseksualac tijekom svog života, Knuckles nikada nije bio ljubitelj kitnjastosti ili teatralnosti. Pustio je glazbu da govori sama za sebe. Ipak, njegova pipa. Ne. Prisutnost bila revolucionarna. Bio je jedan od rijetkih homoseksualnih crnaca u glazbenoj industriji koji je bez skrivanja pronašao mainstream priznanje. Godine 1997 postao je prvi dobitnik Grammya za remiksera godine neklasične glazbe. Godine 2004. Grad Chicago nazvao je ulicu po njemu, Frankie Knuckles Way. Preminuo je od komplikacija povezanih s dijabetesom 31. Ožujka 2014. Godine. Imao je 59. Janelle Monáe. Janelle Monáe nije se probila u glazbu. Stigla je poput šifriranog prijenosa iz budućnosti. Rođena 1. prosinca 1985. U Kansas City, Kansas, pojavila se s odvažnom estetikom, crno-bijelim odjelima, kinematografskim konceptualnim albumima i znanstveno-fantastičnim slikama koje su prikrivale dublje poruke. Njezini rani radovi, kao što su Metropolis, The Chase Suite, 2007, I the Arch Android, 2010. Ispričali su priču o Cindy Mayweather, androidu koji putuje kroz vrijeme i koji se buni protiv društvenog ugnjetavanja. Metafora je bila jasna. Monáe je stvarala alternativni svijet u kojem se queer, rasa i spol mogu ponovno zamisliti i zaštititi. Godinama je odbijala osobna pitanja o svojoj seksualnosti, govoreći da želi fokus na svoju umjetnost. Ali 2018. uoči svog albuma Dirty Computer, javno je izjavila da je panseksualka u intervjuu za Rolling Stone, rekavši, smatram se slobodnjakom za majku. Dirty Computer postao je radikalna proslava crne žene, seksualne fluidnosti i buntovništva. Pjesme poput Make Me Feel i Pink nudile su nove queer himne, dok su se vizualno referirale na Prince i Grace Jones. Dobio je nominaciju za Grammy za album godine i bio je popraćen emotivnom slikom koja je spojila afrofuturizam s LGBTQ+ politikom. Monáin utjecaj seže daleko izvan glazbe. Ona je otvoreni zagovornik nebinarnih i queer prava, klimatske pravde i rasne jednakosti. Godine 2022 pojavila se kao nebinarna, koristeći zamjenice ona i oni, on my. Njezino putovanje odražava evoluciju javnog jezika oko roda i identiteta.
a njezina prisutnost u mainstream popu dokazuje da je publika spremna za to. Bili Janelle Monáe prihvatili na isti način prije 20 godina? Ili je njezin uspjeh dokaz da se kultura promijenila? Komentirajte ispod i recite nam koje od njezinih razdoblja vam se najviše obraća. Njegovom su sprovodu nazočili umjetnici, aktivisti i obožavatelji koji su ga vidjeli ne samo kao DJ-a, već i kao duhovnog vođu. Johnny Mathis, glas Johnnya Mathisa, jedan je od trenutno najprepoznatljivijih u američkoj pop glazbi. Rođen Tridaset, rujna 1935, u Gilmeru, Texas, i odrastao u San Francisco. Počeo je pjevati klasičnu glazbu kao tinejdžer prije nego što je prešao na pop. Njegov uglađeni tenor, romantični tekstovi i čist imidž učinili su ga zvijezdom kasnih 1950-ih i glavnim osloncem za desetljeća koja dolaze. Uz hitove kao što su Chances Are, Misty, a It's Not For Me To Say. Mathis je prodao više od 360 milijuna ploča diljem svijeta, što ga čini jednim od najprodavanijih izvođača svih vremena. Ali dok su se milijuni zaljubljivali u njegove pjesme, vrlo je malo njih znalo mnogo o čovjeku iza njih. Veći dio svoje karijere Johnny Mathis je svoj privatni život držao krajnje čuvanim. U intervju 1982 za US Magazine kratko je priznao da je gej, rekavši: "Homoseksualnost je način života na koji sam se navikao." Članak je izazvao pomutnju, a izjava je brzo povučena, navodno pod pritiskom. Tek početkom 2000-ih Mathis je ponovno otvoreno potvrdio svoju seksualnost, ovaj put bez povratka. Kasnije je objasnio da bi mu, na vrhuncu slave, to što je bio otvoreni gej vjerojatno uništilo karijeru. "To je nešto o čemu jednostavno niste govorili," rekao je u intervjuu 2017. Unatoč tome, Mathis se nikada nije prepustio gorčini. Nastavio je nastupati i u svojim 80-ima, primivši Grammyja za životno djelo 2003 i primljen u kuću slavnih Great American Songbook. Njegova karijera svjedočanstvo je nevjerojatne izdržljivosti, ali i odraz emocionalnog dana skrivanja za preživljavanje. Ma Rainey, prije nego što je bilo koja diskografska kuća priznala ženski glas u bluesu, Ma Rainey je svojim glasom već napunila šatore i dvorane za vodvilje. Rođena kao Gertrude Pridgett 26. travnja 1886. U Columbusu, Georgia. Počela je nastupati kao tinejdžerica i usvojila ime May Rainey nakon udaje za pjevača Willa Rainija. Ali njezin identitet i nasljeđe sežu daleko izvan braka. Poznata kao majka bluza, bila je jedna od prvih crnih žena koje su profesionalno snimale glazbu. Između 1923 i 1928 snimila je preko 90 pjesama za Paramount Records, uključujući hitove poput C. Rider i Bow Weevil Blues. Glas joj je bio zemljan, sirov i duboko južnjački, dočaravajući bol i snagu života crnačke radničke klase. Ipak, ono što je izdvajalo Ma Rainey nije bio samo njezin zvuk. Bio je to njezin odvažan osobni život. Opće je poznato da je imala veze sa ženama, uključujući glasine o vezama s članicama zbora i zabavljačima. Godine 1925 snimili je Prove It On Me Blues, lukav odgovor na glasine nakon što je navodno uhićena jer je organizirala samo žensku zabavu. Stihovi su razigrano izazivali norme. "Izašao sam sinoć s gomilom svojih prijatelja. Mora da su bile žene, jer ja ne volim muškarce." U vrijeme kada je istospolna želja bila tabu, posebno za crne žene na segregiranom jugu, Ma Rainey se time razmetala. Nosila je zlatne zube, kričave haljine i upravljala vlastitim bendom na turnejama i prilagođenim autobusom za turneje. Bila je šefica u svakoj sobi u koju je ušla, čak i kad su uslijedili tračevi i osude. Umirovljena je 1935 i preminula od zatajenja srca 22. prosinca 1939 u dobi od 53 godine. Iako je često zasjenjena muškim suvremenicima, njezin se utjecaj može pratiti kroz generacije. Little Richard. Little Richard nije samo pomogao u oblikovanju američke glazbe, on je promijenio zvuk 20 stoljeća. Rođen kao Richard Wayne Penniman Pett, prosinca 1932. U Maconu, Georgia.
Odrastao je u strogom religioznom kućanstvu gdje se njegova blistava osobnost sukobljavala s očekivanjima i obitelji i crkve. Tu svoje 15 godine napustio je dom kako bi nastupao s putujućim nastupima, donoseći sa sobom glas koji se mogao probiti kroz mjed i karizmu koja je zahtijevala pažnju. Njegov probojni hit Tutti Frutti, objavljen 1955. Uveo je novi zvuk u mainstream, divlji, ritmični i nedvojbeno seksualni. Prodao se u više od 1 milijun primjeraka i katapultirao ga u zvijezde. Ali čovjek koji je stajao iza glazbe ostao je u sukobu. Richard je otvoreno govorio o svojim odnosima s muškarcima u određenim razdobljima svog života, posebice u 1980-ima i ponovno u intervjuima u 2000-ima. Ipak, ponekad je javno osuđivao homoseksualnost, pozivajući se na svoja vjerska uvjerenja. Ta ga je kontradikcija proganjala. Nekoliko je puta napuštao glazbu kako bi postao ministar, pa se vraćao na pozornicu, da bi je se opet odrekao. Njegova borba nije bila samo osobna. Bila je kulturnes. U 1950-ima biti gej crnac u zabavi značilo je riskirati sve. Svoju karijeru, svoju sigurnost, čak i svoj život. Unatoč temeljnom utjecaju na umjetnike poput Elvisa Presleya, Jamesa Browna i The Beatlesa, koji su obradili nekoliko njegovih pjesama, Little Richarda je glazbena industrija često zanemarivala zbog njegove rase i rodnog izražavanja. Ipak, njegova ostavština ostaje neporeciva. Uvršten je u kuću slavnih rock'n'rolla u njezinoj prvoj klasi 1986, a dobio je Grammya za životno djelo 1993. Little Richard preminio je 9. svibnja 2020. od raka kostiju. Imao je 87 godina. Iako nikada nije u potpunosti pomirio svoju javnu sliku sa svojom privatnom istinom, njegov utjecaj kao pionira zvuka i samoizražavanja je trajan. Mislite li da bi Little Richard danas bio prihvaćen na isti način ili bi se i dalje suočavao s istom šutnjom? Ispustite svoja razmišljanja ispod i navedite umjetnika za kojeg mislite da je slijedio njegov put. Sylvester. Davno prije nego što je LGBTQ+ Pride došao na pop ljestvice, Sylvester je učinio da pulsira pod svjetlima diskoteke. Rođen kao Sylvester James Jr. 6. rujna 1947. u Los Angelesu. Odrastao je u pentekostnoj obitelji koja je prožeta gospel glazbom. Ali od ranog djetinjstva Sylvester je prigrlio ženstvenost. Šminkao se, pjevao sopran i izazivao rodna očekivanja sa samopouzdanjem koje je mnogima bilo zbunjujuće, čak i opasno. Počeo je nastupati s avangardnom drag trupom The Cockettes u San Francisku prije pokretanja solo karijere sredinom 1970-ih. Njegov probojni singl You Make Me Feel Mighty Real, objavljen 1978, odmah je postao himna. Spajajući vokale u stilu gospela s elektronskim diskom, pjesma je dosegla Tried 6 na Billboard Hot 100, ali je bio daleko utjecajniji u LGBTQ+ prostorima, gdje je postao simbol radosti, slobode i otpora. Otvoreno homoseksualac i rodno nekonformistički u vrijeme kada bi mogao završiti karijeru. Sylvester se odbijao sakriti. Nosio je šljokice i olovku za oči na nacionalnoj TV-i, zahtijevao kreativnu kontrolu i inzistirao da njegov queer identitet bude središnji dio njegove javne ličnosti. U intervjuu iz 1979 hrabro je rekao: ja sam Sylvester. Ja sam muškarac. Ne sramim se ničega. Ipak, industrija ga je često tretirala kao novost. Iako je korak 2 bio zlatan, a njegov vokal uspoređivan s Arethom Franklin i Patti LaBelle, mainstream radio ga je izbjegavao. Iza sjaja, Sylvester je vidio kako su se mnogi bliski prijatelji razboljeli tijekom epidemije AIDS-a. I njemu samom HIV je dijagnosticiran 1986. 2 godine kasnije preminuo je 16. prosinca 1988. sa samo 41 godinom. Ali čak i u smrti prkosio je konvenciji. Ostavio je svoje imanje dobrotvornim organizacijama za borbu protiv AIDS-a i pobrinuo se da njegov pepeo bude rasut ispod masivnog ružičastog cvijeća S. Od Bessie Smith do Beyoncé. Bessie Smith nije tražila dopuštenje.
Zahtijevala je svjetla reflektora. Rođena u Chattanoogi, Tennessee, 15. travnja 1894. Izdigla se iz siromaštva i postala najplaćenija crna zabavljačica 1920-ih. Njezin glas, gromoglasan, bogat i neumoljivo ljudski, oblikovao je samu definiciju bluesa. Prozvana Caricom bluesa, Smith je 1923. godine potpisala ugovor s Columbia Recordsom i prodala više od 780,000 primjeraka svoje debitantske ploče Downhearted Blues, što je bila astronomska brojka za to vrijeme. Obišla je zemlju u vlastitom privatnom vagonu, vladajući pozornicom u raskošnim haljinama i blistavom nakitu. Ipak, izvan pozornice, njezin je život bio sirovi, složen kao i tekstovi koje je pjevala. Poznato je da je Smith imao veze i s muškarcima i sa ženama. Izvještaji iz tog razdoblja, uključujući i one njezine nečakinje Ruby Walker, opisuju ženu koja je voljela žestoko i bez isprike. Njezina je biseksualnost bila javna tajna u vodviljskom krugu. Bila je u braku sa zaštitarom Jackom Geom, no veza je bila burna i pokvarena nevjerom s obje strane. Njezine veze sa ženama, uključujući zboristice i izvođačice, često su izazivale tračeve i ljubomoru. Više od njezine seksualnosti. Definirala ju je njezina vatra. Brzo se branila. Jednom je navodno pretukla skupinu pripadnika klana koji su joj prekinuli nastup. Kad se druga blues legenda, Ma Rainey, suočila s pravnim problemima, Bessie je navodno iskoristila svoj utjecaj da je zaštiti. Njezina je karijera pala tijekom Velike depresije, kako su se glazbeni ukusi mijenjali, ali njezino nasljeđe nikada nije izblijedjelo. Tragično je poginula u prometnoj nesreći 26. rujna 1937. sa samo 43 godine. Glasine su pogrešno tvrdile da je odbijena liječnička skrb zbog svoje rase, mit koji je kasnije razotkriven, ali koji je naglašavao kako je društvo tretiralo crne žene, čak i legende. Billy Strayhorn. Billy Strayhorn nije bilo poznato ime, ali oblikovao je zvuk američkog džeza više nego što većina ljudi misli. Rođen 29. studenog 1915. U Daytona, Ohio, i odrastao u Pittsburghu. Strayhorn je bio klasično školovani pijanist i vrhunski skladatelj. Tih i suzdržan, postat će najbliži suradnik Dukea Ellingtona, napisavši i aranžirajući neka od najtrajnijih djela u povijesti džeza. Njegovo najpoznatije djelo, Take the A-Train, postalo je Ellingtonova prepoznatljiva pjesma. Strayhorn je također koautor ili aranžirao mnoge Ellingtonove najveće skladbe, uključujući Lush Life, Chelsea Bridge I Satin Doll. Ipak, dok je Ellington uživao u svjetlu reflektora, Strayhorn je često ostajao iza zavjese. Jedan razlog, bio je otvoreno homoseksualac u vrijeme kada je to bilo ne samo tabu, nego i opasno. Posebno za crnca u Americi 1940-ih. Strayhorn nikada nije zanijekao svoj identitet. Živio je s partnerima, posjećivao integrirana progresivna okupljanja i kretao se unutar njujorške gej kulturne scene s dostojanstvom i diskrecijom. Sam Ellington ga je podržao, ponudivši rijetku zaštitu u industriji koja je marginalizirala queer talente. Ipak, cijena te nevidljivosti bila je stvarna. Iako je Strayhorn skladao cijele svite, rijetko su mu pripisivali ravnopravnog. Neki biografi vjeruju da su ga njegova skromnost i teret različitosti naveli da prihvati ulogu u sjeni. Ipak, njegove su skladbe mnogo govorile. Lush Life, napisan kada je imao samo 18 godina, bolno je zrelo razmišljanje o slomljenom srcu, čežnji i izolaciji. Vjerojatno jedna od najvećih pjesama za baklje ikad napisanih. Strayhorn je također bio aktivan u pokretu za građanska prava, radeći s Lenom Horne i podržavajući Martina Luthera Kinga Jr. Preminuo je od raka jednjaka 31. svibnja 1967. u 51 godini. Ellington će kasnije skladati cijeli album njemu u čast, a majka ga je zvala Bill. Billy Strayhorn došao u središte pozornosti u današnjem svijetu? Ili se od tihih genijalaca ipak očekuje da šute? Ostavite svoj odgovor i svoju omiljenu jazz skladbu u komentarima.